Iako se danas govori o protuzračnoj obrani, većina i dalje zamišlja rakete velikog dometa i sustave koji kontroliraju nebo stotinama kilometara unaokolo. Međutim, ratovi posljednjih godina pokazali su drugačiju sliku. Najveći pritisak više ne dolazi s velikih visina, nego nisko, sporo, masovno i često nepredvidivo. Dronovi, helikopteri i nisko leteći projektili postali su svakodnevna prijetnja. Upravo u tom prostoru, između skupih raketnih sustava i klasičnog pješačkog naoružanja, pojavljuje se PASARS-16, sustav koji ne pokušava dominirati nebom, nego preživjeti u zoni najvećeg pritiska. Dobrodošli natrag na kanal Koran 4. Danas analiziramo PASARS-16, srpski samohodni topničko-raketni sustav protuzračne obrane kratkog dometa. Ne zanima nas kako izgleda na paradi, niti kako se opisuje u promotivnim materijalima, nego zašto je konstruiran baš ovako, koje su ključne tehničke odluke donesene i kakve posljedice te odluke imaju u stvarnom ratu. Drugim riječima, gledamo gdje su njegove stvarne mogućnosti, ali i gdje vrlo jasno prestaje njegova vrijednost. Razvoj PASARS-16 nije rezultat ambicije stvaranja revolucionarnog oružja, nego odgovor na vrlo konkretan problem. Protuzračna obrana srednjeg i velikog dometa preskupa je za rješavanje masovnih prijetnji poput dronova. Ispaliti skupu raketu na jeftinu letjelicu dugoročno nije održivo. Istodobno, klasični topnički protuzračni sustavi često nemaju dovoljno brzine reakcije ni fleksibilnosti. Tu nastaje potreba za nečim između. Sustavom koji je dovoljno mobilan, relativno jeftin i sposoban reagirati u vrlo kratkom vremenu. PASARS-16 nastaje upravo u tom prostoru kompromisa. On prvenstveno jest šorac sustav. To znači kratki domet, brza reakcija i obrana od nisko letećih ciljeva. Njegova uloga je zaštita postrojbi u pokretu, logističkih čvorišta i važnih objekata. On je zamišljen kao dio šire protuzračne obrane, a ne kao samostalni štit. To je ključno za razumijevanje njegove uloge. PASARS-16 nije višeslojna protuzračna obrana i nije zamišljen za borbu protiv borbenih aviona na velikim visinama, niti za presretanje ciljeva na velikim udaljenostima. Sve izvan toga okvira su nestvarna očekivanja. Prva velika tehnička odluka odnosi se na platformu. PASARS-16 je postavljen na kamionsku šasiju konfiguracije 6x6 domaće proizvodnje. Rane inačice koristile su šasiju FAP2026 dizelskim motorom Mercedes oznake OM403 snage oko 260 konjskih snaga. Kasnije generacije prelaze na FAP2228 s motorom Mercedes OM906 LA snage oko 280 konjskih snaga. Dok najnovija inačica, često označavana kao PSR-16, koristi snažniji Cummins motor snage oko 456 konjskih snaga kako bi se kompenzirala povećana masa vozila. Posljedica ove odluke je visoka cestovna pokretljivost s najvećom brzinom do oko 100 km/h, ali i ograničena terenska prohodnost, koja u zahtjevnim uvjetima pada na oko 15 km/h. Kamionska arhitektura znači niže troškove i jednostavnije održavanje, ali i ograničenu oklopnu zaštitu što nameće stroga pravila uporabe. Druga ključna odluka je zadržavanje topa kalibra 40 mm oznake L70 kao osnovnog oružja. Riječ je o provjerenom sustavu s visokom brzinom paljbe između 240 i 330 granata u minuti i učinkovitim dometom do oko 4 km protiv zračnih ciljeva. Top ima puni krug djelovanja od 360 stupnjeva, s elevacijom do plus 90 stupnjeva i ograničenom depresijom, što stvara određene mrtve kutove prema naprijed. Najnovije inačice mogu koristiti programibilno streljivo, čime se znatno povećava učinkovitost protiv dronova. No ovdje dolazimo do ograničenja. Topničko oružje ima jasne granice i njegova učinkovitost opada protiv brzih, manevrirajućih ciljeva. Treća velika odluka odnosi se na raketni sloj, koji se s vremenom značajno razvijao. Prve konfiguracije PASARS-16 koristile su rakete RLN-1C izvedene iz starijih zrak-zrak projektila R-13 s infracrvenim navođenjem, dometom do približno 12 km i brzinom od oko 2,5 maha. Kasnije inačice uvode modernizirane rakete Strela 2MA i Igla, čime se poboljšava otpornost na ometanje, ali uz kraći domet do oko 5 km. Treća faza razvoja donosi mogućnost uporabe suvremenih raketa Mistral 3, opremljenih slikovnim infracrvenim tražilom, visokom otpornošću na protumjere i sposobnošću zahvata ciljeva s vrlo malim toplinskim potpisom poput dronova i krstarećih projektila na udaljenostima od oko 7 km. Najnovije konfiguracije uvode i rakete RLN s poluaktivnim radarskim navođenjem te inačice sa dvofrekventnim infracrvenim navođenjem, čime se dodatno širi spektar ciljeva. Ovo jasno pokazuje kako PASARS-16 nije jedinstvena konfiguracija, nego platforma koja se stalno prilagođava. Četvrta velika odluka odnosi se na senzore. Rane inačice PASARS-16 nemaju vlastiti radar.
One se oslanjaju na vanjske motrilačke radare, prvenstveno M85 Žirafa, moderniziranu inačicu švedskog sustava s dometom većom od 75 km, koji djeluje na razini bitnice i osigurava rano upozorenje. Takav pristup smanjuje masu i cijenu vozila, ali stvara snažnu ovisnost o mreži. Najnovije inačice uvode vlastite RPS-42 AESA radare kratkog dometa raspoređene u više antena koje osiguravaju 360-stupanjsku situacijsku svijest i domet detekcije do oko 35 km. Time Passars 16 prvi put dobiva sposobnost samostalnog otkrivanja ciljeva i djelomičnu otpornost na gubitak vanjskih senzora. Kada govorimo o ograničenjima, moramo napomenuti kako sustav nema sposobnost paljbe u pokretu. Pri otvaranju vatre, vozilo se mora zaustaviti i stabilizirati pomoću 4 hidraulična stabilizatora, a vrijeme pripreme kraće je od 2 minute. Pomoćna energetska jedinica omogućuje rad senzora, topa i komunikacija bez uključenog glavnog motora, ali to ne mijenja osnovno pravilo. Statičnost povećava ranjivost. Kamionska platforma čak i u najnovijoj inačici s balističkom zaštitom do razine 7,62 mm probojnih zrna i zaštitom od mina do ekvivalenta 8 kg TNT-a ne može dugo izdržati ako je otkrivena. Šira slika pokazuje da Passars 16 nije iznimka, već dio šireg trenda povratka protuzračne obrane u donjem sloju bojišta. Po svojoj filozofiji Passars se nalazi između klasičnih samohodnih topničkih sustava i hibridnih rješenja koja kombiniraju top i rakete. U tom smislu često se uspoređuje s rudskim pacirom, ali uz jasno ograničenje u pogledu radarske autonomije, zaštite i ukupne složenosti. Istodobno Passars 16 predstavlja modernizirani nastavak starijih topničkih sustava kakav je bio M53/59 Praga, sada dopunjen raketnim slojem i suvremenim senzorima. U zapadnom kontekstu može se konceptualno usporediti s topničkim šorac sustavima poput francuskog Rapid Fire ili švedskog Tridon Mk2, koji se također oslanjaju na 40 mm top i suvremeno streljivo za borbu protiv dronova i niskoletećih ciljeva, ali bez integriranog raketnog naoružanja. Takav položaj jasno pokazuje da Passars 16 nije zamišljen kao punokrvna zamjena za slojovitu protuzračnu obranu, nego kao kompromisno, cjenovno dostupno rješenje za specifičnu razinu prijetnji. Zaključno, Passars 16 nije revolucionaran sustav, ali nije ni beskoristan. Njegova vrijednost ovisi o načinu uporabe. Ako se od njega očekuje ono što nije, razočarenje je neizbježno. Ako se koristi u skladu sa svojom ulogom, može biti koristan alat u vrlo specifičnom segmentu suvremenog bojišta. U komentarima napišite što vi mislite. Je li Passars 16 razuman odgovor na suvremene prijetnje ili tek nužan kompromis? Mogu li ovakvi šorac sustavi dugoročno pratiti razvoj dronova ili će uvijek kasniti za prijetnjom? Hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro u novom videu. Ako još niste, bacite pogled i na ostale analize i vojne teme na kanalu Crown 4.